Dakle, seminar je u seriji Isusove riječi, jedna od ponajvažnijih rečenica Isusa Krista u cijelom evanđelju. Ja sam izdvojio onu iz Mateja 16.24, ali kao što smo rekli jučer, imaju Marko 8.34, u Luki 9.23, sa malim dodatkom u Luki, a čita ovako: ako tko hoće ići za mnom, naglasak na hoće, to je odluka volje. Mi smo ovdje na zemlji zbog odluke volje. Slobodna odluka volje je razlog zašto živimo na zemlji. Kriva odluka slobodne volje u prapočecima je dovela do pada i to je razlog za naš zemaljski život ovakav kakav jest. Stoga smo mi na putu povratka. Mi se moramo odlučiti za ono što je ispravno. Dok se ne odlučimo za to, mi smo na krivom putu, u velikoj opasnosti da podbacimo na zemaljskoj staze, da zloupotrebimo vraćenu nam slobodnu volju, još jednom da propadnemo ponovo za vječna vremena. Ja hoću da ovo svi razumiju. Znate, mene svakojaka pitanja pita u kršćanstvu, ali jedva da mi itko pita pravo pitanje. Ovo je jedno od pravih pitanja. Kako ti slijediš Isusa Krista na zemaljskoj staze? Što ti činiš da bi bio istinski sljedbenik? Da li znaš gdje vodi ta staza? Mi smo ovdje da odlučimo ispravno. I dok mi nismo odlučili ispravno, mi smo i dalje u vlasti protivnika. Na hebrejskom sotona, džavao. To znači da smo obmanuti. To znači da smo zaslijepljeni. To znači da nas drže u svojim šakama najopasniji demone, a to su upravljači mraka na ovom svijetu po Efežanima 6.12. Njihova namjera je da mi ne vidimo svjetlo evanđelja, ovo evanđelje, slijedite me. Njihova namjera je da mi ne vidimo svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja. Oni nas drže zaslijepljenima dok mi to ne vidimo. A dok nismo donijeli odluku za Krista Isusa, točnije Oca u njemu, točnije podložili se njemu kojemu se nismo htjeli podložiti i slijedili njega koji je na zemaljskoj stazi došao vršiti volju očeva, ne svoju, da bi nam bio primjer. Po Ivanu 6.38 mi jesmo zaslijepljeni. Naše oči, hvala ti Isuse, naše oči ne vide dobro, u nama je gusta tama. U nama je gusta tama. Matej 6.22 i 23. To je iznimno opasna situacija za nas, zemaljsku djecu. Stoga ja hoću da mi razumijemo da je ovo nauka od izvanredne važnosti. Stoga zabilježite za daljnje proučavanje i promišljanje i za iskrenu molitvu pred Kristom Isusom i to na koljenima u duhu. Možete vi biti u sobi na koljenima ako vam tako odgovara, ali je iznimno važno da ste u duhu na koljenima, da se ponizite, da priznate pred njime da ste potrebite, da ovisite o njemu, njegovoj milostivoj pomoći, da vam treba prosvjetljenje i snaga da bi živjeli u skladu s onim što ste shvatili, time bili istinski sljedbenici. Ja hoću da mi razumijemo, ja ću to stalno ponavljati, da samo jedan put vodi k cilju, svi drugi su stramputice. Isus je rekao, Ivan 8.12, ja sam svjetlo svijeta i tko ide za mnom, to znači slijedi me, neće hodat u tame, nego će imat svjetlo života. Svi oni koji ne idu za njime i dalje su u tame. Ta tama je u njihovim dušama golema, jer im oči nisu zdrave, jer ne razumiju ispravno. Po spomenuto Mateju 6.22 i 23. I to stanje o kojem smo mi sad govorili na seminaru u Kutini nije svojina samo oni koji otvoreno njeću Boga, nego kako je Krist rekao, hegin oko na oko, i svih nazovi kršćana koji ne žive na svjetlu evanđelja. Oni su dakle u tami, to je lako shvatljivo. Ovo je evanđelje.
a u tami su, jer njima vladaju duhovi koji se zovu upravljači mraka na ovom svijetu, po spomenutim Efežanima 6.12. Oni su oni o kojima govori drugi Korinčani 4. poglavlje stihovi 3 i 4. A oni kojima je naše evanđelje zastrto, to je veo preko očiju, to je duhovna tama. Oni su koji su na putu, uzmite sad u obzir put propaste. To znači da postoji put propasti i mnogi idu njime jer ne vide stazu života, jer im je volja i dalje u vlasti protivnika, nisu se odlučili za njega koji im je dao život. Volimo te Isuse, svojevoljno i dalje pripadaju protivniku i on vlada nad njima i njegova vladavina je tama i on ih vodi u propast. Oni su koji su na putu propasti, kojim je Bog ovog svijeta zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide. I to Krista. Krist nije samo poruka o spasenju, Krist je i sljedbeništvo do cilja, do očinske kuće. Sve to Krist. On je i na križu i po duhu u nama, ispred nas kao svijetli primjer i na kraju putovanja u očinskoj kući kao otac vidljiv za svu njegovu djecu koja su postigla tu zrelost na zemlji da mogu gledat svog stvoritelja oko u oko. Po Mateju 5.8, oni koji su čisti, oni jedini hoće vidjeti svoga Boga i jedinog Boga, znaš, vidjet ćeš ti svoga Boga, jedinog Boga kojeg ćete vi kad vidjet, to je Isus. Tko vidi mene, vidi Oca, Ivan 14.9. Hvala ti Isuse. Stoga ja hoću da mi razumijemo ogromnu važnost tih riječi koje je Otac osobno izgovorio kroz Isusova usta. Otac osobno kroz Isusa govori nama, njegovoj djeci na zemaljskoj stazi koji smo na putu povratka, da nam olakša taj put, da nam omogući da mu se vratimo. Dolazi nam ususret sa svojom ljubavlju, ali nam je ne može nasiliti u srce. Mi moramo otvoriti vrata srca kad čujemo istinitu poruku, Otkrovenje 3.20. I zato uzmite u obzir, iako je knjižica sa kraćim nazivom i seminar je sa kraćim nazivom, ja hoću da vi razmislite o svoj punini te upute. On govori, kad on u svojoj riječi govori o životu i smrti, vi morate stati. Vi morate stati. On tu govori o životu. Je 25. stih koji se nastavlja, govori o tome da jedni hoće primiti život ako odustanu svog starog života, svoje prirode koja je naš život sve do Krista i do posvećenja. Volimo te Isuse i da ga drugi hoće dobiti koji odustanu od sebe zbog Krista i zbog evanđelja. Kad on govori o životu i smrti, vi morate stati. Vi se nalazite pred najvažnijom odlukom. Kao u starom zavjetu, kad je Mojsije stavio pred narod Izraela odluku, on uvijek poštuje našu volju, jer ovdje smo zbog slobodne odluke volje. Krivo smo donijeli odluku u prapočecima i sad živimo kao ljudska bića i kao pala bića, Bogu protivne, sa otporom u nama u svrhu povratka i sve je uredio da nas vrati k sebe. Stoga primite k znanju. Ponovo Matej 16.24. Ako tko hoće, mnogi neće i hoće propasti. Samo jedna staza vodi u život. Samo jedna. Ako tko hoće ići za mnom, uočite ovo hoće. Pitaj se prijatelju, jesi li se odlučio? Mnogi nisu. Mnogi nisu. Odluka mora biti u srcu iskrena. Odluka mora biti nakon spoznaje. Odluka mora biti neopoziva za Krista kao gospodara i tu odluku dokazuješ svakim danom, točno kako kaže Luka 9.23, neka se odreće sebe svakog dana, dokazuješ je svakog dana, jer svaki dan iznova moraš donositi odluku za njega ili za protivnika. Ne možeš služiti dvojici gospodara. Matej 6.24. Jedan je gospodar života, drugi je gospodar smrti. Zato tolika smrt na zemlji.
Smrt je odsustvo istinskog života ili istinske aktivnosti u nesebičnoj ljubavi, što možemo pročitati i razumjeti iz 1. Ivanove 3.14 i 15, gdje kaže: tko ljubi, tko ljubi, prešao je iz smrti u život. Tko ne ljubi, ostaje u smrti. Nijedan ubojica nema u sebi vječnog života. Tko mrzi svog brata ili ga ne ljubi kao sebe samoga, ubojica je božanske ljubavi u sebi. Nema života. Isuse, hvala te. Mi moramo odustati u nama od svega što je Bogu protivno, od sve neljubavi. Stoga odluka mora biti u svjesnosti o tome zašto je. Zato čista istina. Jer kad vi čitate ove stihove ili kad vam ih drugi objašnja, oni vam ne znaju da to objašnjenje. Oni govore, ali nit vi, nit oni razumiju. Nit vi, nit oni razumiju koja je dubina poruke koje Isus stavio u te riječi. I hvala ti Isuse na čistoj istini, što mi znamo koji je cilj, što mi znamo koja se kvaliteta našeg života potražuje da bi pristigli do cilja. I to je doista milost. Stoga ja hoću da mi razumijemo da je odluka volje što prethodi istinskom sljedbeništvu. I nažalost, jedva da je itko donio tu odluku. Ako tko, Isus reče svojim učenicima, tako je misao, tako počinje: ako tko hoće ići za mnom, pazi, neka se odreče sebe. U sljedećem stihu govori da izgubi svoj život. Pala priroda, ono što ja ljubim, ono što ja mislim, što bi Swedenborg nazvao što je nama vlastito, nama pripadno, što je samo zlo, jer su to ljubavi prema sebi i prema svijetu i posljedične i pripadne neistine koje opravdavaju ta zla. To je nama pripadno, naše vlastito, naše ja, stara priroda, otac i majka, od kojih moramo odustati. Neka se odreče sebe i onda neka uzme svoj križ i neka me slijedi. Neka me slijedi tko hoće ići za mnom. Mi moramo znati da smo mi ovdje na zemlji na proputovanju, hodočasnici, kako naziva u 1. Petrovo 1.17, ili putnici i došljaci u 1. Petrovoj 2.11. Mi moramo znati gdje put vodi. I hvala ti Isuse na čistoj istini. Ja hoću da vi razumijete da niste znali gdje put vodi. Ja hoću da stanete i da se vratite nazad u vremenu, prije nego ste došli na ovo svjetlo, i da priznaš da nisi znao. Bolje ćeš razumjeti sve oko sebe, jer ni oni ne znaju. I u zahvalnosti prema njemu, tvoje srce će poći k njima da im donese ovo svjetlo koje vodi u život. Volimo te Isuse. Ja hoću da mi razumijemo da ovaj put negdje vodi. Isus nije rekao korak dva po putu, on je rekao do kraja. Isus je rekao, jučer smo govorili, volimo te Isuse, Ivan 14, pa onda stihovi 1 do 3, možemo i 2 i 3, najvažnije 3. Ja vam u kući mog oca, drugi stih, ima mnogo stanova. Da nije tako, hvala ti Isuse, ja idem vam pripraviti mjesto. I onda evo me po vas, da vi budete gdje sam ja, da gledate moju slavu. I vi, 4. stih, znate put koji vodi do tamo. Ja sam put, 6. stih. Moj način života je put. Dok vi to ne shvatite, zašto? Ne samo čujete, jer vidite, ljudi čuju i prolaze mimo toga kao da se njih ne tiče i nastavljaju hodati stazom koja vodi u smrt. I zato vlada smrt svijeta. Zato je takvo stanje među ljudima i među vjernicima. Jer nema istinskih kršćana u kojima živi Krist, koji više ne žive svoj stari život, nego Krist u njima živi, kako i valja, jer to su vjernici. Po Galačanima 2.20. Isuse, hvala te. Ja sam put i istina i život
i nitko ne dolazi kocu. Znači, mi idemo kocu. Mi moramo točno razumjeti što to znači. Jer ako ne znaš, ne možeš stremiti k cilju. Nije li tako? Vrati se nazad u vrijeme, priznaj. Priznaj. Ja primijetim po putu da ljudi misle da ovo njima sinulo. Ne, nije. Primili ste kao milost. Niste znali. I bude zahvalani. Sagledaj sebe i onda oko sebe i razume da ni oni ne znaju. Da imaš veliku milost, ali ne prednost, ako ne živiš u skladu s time. To što ti to znaš, što ti je jasno objavljeno, to ne znači ništa ako ne živiš u skladu s time. Ti moraš razumjeti što se od tebe točno traži da bi to mogao i postići. Isuse, hvala te. Ja sam put i istina i život. I nitko ne dolazi k Ocu osim po mene. To su moćne riječi. To su silne izjave. Ja hoću da mi razumijemo da postoji put i da postoji cilj. I da samo jedan put vodi do cilja, a to je Isus. I da mi moramo razumjeti taj put. I onda sve podredi tome da se njime zaputimo, i to do kraja. Nitko drugi njega nije i ne može biti dostojan. Matej 10.38. Doista, to je vezano uz put. Tko ne uzme svoj križ i ne ide za mnom, tko ne uzme svoj križ i ne ide za mnom, nije me dostojan. Ne može biti gdje sam ja. Ne može. Ne može biti u sjedinjenju s Ocem. Jer gdje sam ja? Ja sam to danas zapisao sebi kao zabilješku u Bibliju. Pored Ivana 14.3 veže se na 17.24 što smo jučer čitali. Gdje sam to ja? Gdje je sad Isus? Otac i ja smo jedno. I to je kontekst velikosvećeničke molitve. Ivan 17.21.23. On se moli za sve da budu tamo gdje je on jedno s Ocem. Dao im je slavu koju je primio od njega, da i oni budu u toj. Koja je to slava? Ja i Otac smo jedno. Tko je Otac? Što je jedno? Je sjedinjenje. Sad bi vam najradije reklamirao seminar u Osijeku, ali hvala ti Isuse. 1 Ivanova 4.16. Mi smo upoznali ljubav koju Otac ima prema nama i povjerovali joj, jer Bog je ljubav i tko živi u toj ljubavi, živi u Bogu i Bog u njemu, to je sjedinjenje. I da budem ja u njima i da ja prebivam u njima kroz ljubav. Ivan 17.26. Kraj velikosvećeničke molitve da on kroz ljubav prebiva u nama. Krist jest očeva ljubav. U kojoj si ti crkve? Je pitanje koje mene često pitaju. Ja sam na putu. Jel vi znate da su se sljedbenici Krista na početku zvali pristaše puta? Djela 9.2. Pavle progonio pristaše puta. U kojoj si crkvi? Ja sam na putu. Crkve. To je takozvana putujuća crkva. Putujemo za Isusom. Hvala ti Isuse. Do kraja. Ponovit ću od juče. Izvanredna objava. Ne dajte da vam jučerašnje predavanje izmakne samo sa jednim slušanjem, jer morate još puno toga poslušati. Dozvoli da te dodirne ona riječ. Ovo je nova objava za potrebe knjižice. U pripremi je nova knjižica broj 76 u seriji Isusove riječi broj 4. Za sad je radni naslovi. Tko uzme svoj, neka uzme svoj križ i neka me slijedi. Kasnije druga potema pod križem, kad ti ne bude lako u svrhu uspostavljanja kontakta s njime i povratka k njemu, jer kontakt je narušen i nema odnosa i nema povjerenja, i zato patnja da uspostavimo kontakt, da vidimo da ne možemo sami dođi. Možeš ti doći k njemu odmah, pa ne mora koristiti. Dođite k meni. Svi koji ste umorni, opterećeni životom i križem, ja ću vas odmoriti. Knjižica hoće biti gotova do kraja seminara. Mi je hoćemo dijeli besplatno. Primamo kobasice i kulenove seke kao donaciju. Hvala ti Isuse. Dakle, put slijeđenja Isusa, pazi, ponavljam iz jučerašnje objave, želim naglasiti nešto, ovo je sam početak. Put kojim idete treba biti put sljedbeništva Isusa. To je jedini put. To je uzak put, trnovit put.
Matej 7.14, malo ih ga nalazi, malo, jer je uzak, trnovit, odricanje, borba protiv sebe, umiranje za sebe, upokoravanje tijela, odustajanje, dijeljenje, čupanje iz sebe svega što je Bogu protivno. I ne žele ljudi, oni žele lagodan život, oni žele nauk. Druga Timoteju 4, stihovi 3 i 4, kojim draška uši ugađa njihovim požudama, ne žele zdrav nauk. Put kojim idete treba biti put sljedbeništva Isusa, njega si trebate uzeti za primjer. Njega na zemlji trebate živjeti. Ja hoću da razumijete, da podcrtate u vašoj misaonoj bilježnici živjet. Hodat na svjetlo je živjet. 1 Ivanova 1.7 kaže, tko hoda na svjetlo kao što je on na svjetlo. Hodat znači živjet. 1 Ivanova 2.9-11 nastavlja, oni koji su u svjetlu, koji ljube braću. Hodat znači živjet, ovdje ljubit. Jer živjet je ljubit, samo se kvaliteta života razlikuje, kao i kvaliteta naše specifične, nama pripadne ljubavi. Vi na zemlji, to smo mi, trebate živjet ili ljubit, jer Bog je ljubav i Bog je život. Mi znamo da smo prešli iz smrti u život jer ljubimo. Život ljubimo. Jer ljubimo, braću. Pazi, na zemlji trebate živjeti onako kako vam je On svojim primjerom pokazao. On nam je pokazao kako trebamo živjeti ili hoditi na zemaljskoj stazi. To je jedini put koji vodi u život. Ja mislim da bi svi mi trebali prebivati u tim moćnim uputama i dok nam On sam to u srcu ne posvjetli, ne udari pečat na dušu sa plamenim slovima duha, da to nikad ne zaboravimo, da to bude vodeći princip za naš način života. To je jedino ispravno. Isuse, hvala ti na uputama, hvala ti na riječima poduke, hvala ti na svjetlom primjeru života, hvala ti na snazi Duha Svetoga, pa te možemo slijediti ako hoćemo. Hvala ti na svim blagoslovima, Isuse, koje si ti nama već stekao na križu svojom milosnom žrtvom i dao nam na dar. I sad je sve naše, ali trebamo znati kako koristiti. Po 1 Korinčanima 3.21 i 22 i Efežanima 1.3, amen. Sve je naše, a mi živimo kao neja. Sve je naše, mi ništa ne koristimo. Po Galaćanima 4 stihovi 1 i 2, ko djeca koja su nezrela, koja ne znaju da su baštinici svega što je od njihovih roditelja i u rukama su dadilje i ne znaju sami ništa i ne mogu ništa. Zar to nije slika većine ljudi u kršćanstvu? Na zemlji trebate živjeti onako kako vam je On svojim primjerom ukazao. Mi smo tu da donesemo odluku da ćemo ga slijediti, jer u njemu je Otac objavio svoju volju koju nismo htjeli prihvatiti kao našu, odbili smo ga. I tu je bio pad i naša se priroda promijenila, i dok je u nama Bogu protivna volja, mi smo svojom voljom u rukama đavla koji je Bogu protivan. Oni koji imaju Bogu protivnu volju su u rukama đavla, jer on je Bogu protivan. To mu je ime Satana, protivnik. Dok ti nisi donio odluku za Krista Isusa, za očevu ljubav u njemu i njegovu volju, ti si u rukama protivnika. Svojevoljno si mu se predao opet i on te vodi nazad u bezdan. Služiš njemu, ako ne služiš Bogu živome. Isuse, hvala ti na čisto istine. Pa mi možemo ovo spoznati ovako jasno, pa nam govoriš otvoreno u svezi onog što je najvažnije, to smo mi i naš odnos s tobom i razlog zašto smo ovdje i koja je svrha našeg života i kako je postići. Isuse, hvala ti. Hvala ti, milosti veće od ove nema da nam ti govoriš otvoreno, jasno, riječi istine koja ukazuje jedini put koji vodi u život. Protudara za ovo nema, Isuse. Neka ti naš život bude zahvala, da naša djela pokazuju da ti vjerujemo, da te slijedimo, da te volimo i da drugi vide naš svijetli primjer i da hvala ti se slave po našim djelima. Matej 5.16, tebe koji si naš Otac na nebesima, da mi budemo svjetlo svijeta, jer to je što ti hoćeš od nas.
zbog čega i prebivaš u nama i hodaš u nama i živiš u nama. Isuse, hvala te. Mi moramo odluku donijeti. Tu počinje kršćanstvo. Jesi li je donio? Jesi li je donio? Je li tvoj život pokazuje da si je donio? Je li tvoj život dokazuje da si je donio? Ovo je jučerašnja objava. Početak, samo početak. Na zemlji trebate živjeti onako kako vam je On svojim primjerom pokazao. Trebate voditi život u ljubavi, a i predano na sebe uzimat patnju koja vam je dana da bi vam duša sazrijela. Kršćanstvo ne zna što znači da bi vam duša sazrijela. Oni ne znaju da je duša pali anđeo, da duša nije neka točkica ili neki dašak, da je duša cjelovito biće, duhovno biće koje živi u tijelu na zemlji u svrhu misije. Ako je palo biće, u svrhu povratka kocu. Ako je nepalo biće, da ove koji su pale pomogne vratiti kocu. I ako to radi unutar božanskog reda ljubavi, da postane istinsko dijete Božje. Duša je cjelovito biće, davno u prapočecima stvoreni savršeni anđeo na zemlji u tijelu, palo ili nepalo biće. Ako je palo zbog krive odluke volje, pripadništva Luciferu, promijenjene prirode, živi u svrhu promjene, povratka, posvećenja i postanja istinskim djetetom Božjim. A oni rijetki koji su nepali, ostali vjerni, silaze po zadatku da njima pomognu, od kojih je najveličanstveniji primjer Isus Krist. Ali i njegova mila tjelesnog tijela, što se tiče majka Marija, ona isto nepalo biće. Volimo te Isuse. Ja sam odozgo, Ivan 8.23, a vi ste odozdo. Stoga vi trebate voditi život u ljubavi, a i predano na sebe uzimat patnju koja vam je dana. Ja mislim da je Marija patila. Što vi mislite? Ja hoću da mi razumijemo, kad on spominje križ, da to uključuje patnju. Da on nije rekao, kako kaže jedna objava, ja ću vam skinuti križ. On je rekao da uzmemo križ. To znači da ne možemo bez križa do cilja. Ja hoću da mi razumijemo, da svi razumijemo da križ znači patnju. Ja hoću da mi razumijemo da svi znaju da križ znači patnju. Stoga je to put ljubavi i patnje. Samo taj put vodi k cilju. Sami smo krivi zašto je to tako. Naučit ćemo još zašto je to tako. Učili smo na seminaru u Šibeniku koji je bio posvećen patnji. Ali meni u srcu bilo, nije mi dalo mira, još treba objasni zašto križ. I zato ovaj seminar. Dotakli smo se ove teme djelomično i bile su neke objave i tamo obrađene, ali ovo je prevažna, prevažna uputa, prevažna stvarnost. Mi ovo moramo shvatiti doista i uskladiti se s time i naš život posvetiti tome da budemo vršitelji ove isti, istinske poruke evanđelja. Slijedite me. Poruka križa je dio evanđelja. Ovo je poruka o kraljevstvu i o imenu Isusa Krista, djela 8.12. To je istinsko evanđelje, vječno evanđelje. Onome što je bilo, onome što se dogodilo, onome što je sad i onome što tek treba biti. To je vječno evanđelje, otkrovenje 14.6 koji anđel nosi sred nebesa da ga čuju svi pozemljari. Svako pleme, puk i naroda ga čuju, jer to je jedina poruka božanske ljubavi. Isuse, hvala te. Ona prožima sve sfere, ali je svi shvaćaju na svoj razine. Poruka o križu je dio evanđelja o kraljevstvu. Hvala ti Isuse. Pazi. Čovjek Isus prije vas je išao tim putem. Zato je rekao slijedite me. Pazi. Zbog čega ga sad možete slijediti i tako sigurno i postižete vaš cilj. Ja hoću da mi razumijem da taj put vodi k cilju, da postoji odredište. Ono se naziva očeva kuća i evo piše kocu, ali vjerujte mi da ljudi ne znaju što to znači. I ja vas podsjećam da ni vi niste znali i vratite se u vremenu da razumijete da niste znali. I ja hoću da vi to razumijete zbog onih koji dalje ne znaju, da uočite razliku i da vas to potakne. Da svjetlo koje je zapaljeno u vama vi stavite na svjećnjak, jer to je što Krist traži od vas.
On mora ljude dotaknuti kroz druge ljude zbog njihove slobodne volje. I mi smo ti ljude, mi smo njegovo tijelo. Mi moramo njima pokazati primjerom. To su kršćani. Oni prethode, oni pozivaju, oni svijetle. Volimo te Isuse. Dakle, čovjek Isus prije vas je išao tim putem, zbog čega ga sad možete i slijediti, tako sigurno i postižete vaš cilj. Pazi, povratak ocu od kojeg ste nekoć proizašli. Kad je On nas stvorio, On savršena ljubav, mi smo bili savršeni poput Njega, slike božanske ljubavi. Sa slobodom volje i mogućnošću da tu volju iskoristimo kako mi hoćemo, po našem shvaćanju. I jedan broj je donio krivu odluku. I priroda tih bića se promijenila. I sad smo na zemlji kao pala bića, ne ljubav u svrhu povratka. I naš cilj, ovo je iznimno važno za razumjeti, vratimo se kod su pod navodnike. To znači da postanemo svojevoljno kakve nas je On stvorio njegov voljno. Da se promijenimo iz stvorenja koja su bila savršena njegovom voljom u istinsku djecu koja su savršena svojom voljom, koja želi i čini ono što On hoće, ali bez njegovog utjecaja. U tom slučaju mi se vraćamo k njemu, postajemo jedno s njime. To je cilj, velikosvećenička molitva. Dijelimo njegovu prirodu. Pazi kako kaže Rupčić, naš mil, ima zanimljive prevode. Evo recimo 2 Korinčani 7.1, što je važan stih za nas danas kad budemo govorili o sazrijevanju duše, o kojim ljudi ne znaju, jer ne znaju da su te duše pala bića i ne znaju koji je cilj. On kaže, to je krivi prevod, kaže da se imajući sva ova obećanja očistimo se od svake ljage duše i tijela. To je krivi prevod. Pravila, iako bi meni bilo draže da piše duše, bilo bi nekako lakše tumačiti, ali kaže duha i tijela. Pnuma je duh i dah, nije duša, recimo. Ali hoće reći o svake ljage našeg unutarnjeg i vanjskog čovjeka. I to nam je tema. Ljudi ne znaju što to znači, jer ne znaju da su pala bića, ne znaju od čega se moraju očistiti, ne znaju da je poruka o križu samo početak vječnog evanđelja, na kraju kojeg stojimo mi kao istinska djeca u njegovom neposrednom prisustvu i uživamo blaženstva preko svake mjere u sjedinjenju s njime kao bogovi, sinovi svevišnjega. I volimo te Isuse. I to je naš cilj. I stoga mi ako ne znamo gdje Kristov put vodi, mi ga ne slijedimo. Mi mislimo da je dovoljno pristupiti nekoj crkvi, obavljati neke formalne stvari, da je dovoljno biti prisutan. Ne, nije, trebaš postati. Slijediti Krista Isusa na zemaljskoj stazi je postat poput Krista Isusa. Slijediti Krista Isusa na zemaljskoj stazi je postat poput Krista Isusa. Pazi što on kaže u Filipljanima, to sam danas vidio, drugačije ja to citiram, ali hvala ti Isuse, pazi. On, čitamo Filipljane, čuveni Filipljani 2.6, govori o Kristu Isusu, što je On napravio, to nam je dio današnje teme. On, božanske naravi, nije se ljubomorno držao svoje jednakosti s Bogom. E sad On govori o silasku Sina Božega u tijela i promjeni zbog njegovog silaska i nužnosti da bude kao mi, da se odrekne svog božanstva i svoje slave. Ali ne čitam zbog toga. On, pazi, božanske naravi jednak Bogu. To je naš cilj. On hoće da mi budemo tu, da mi imamo slavu koju On imao s Otcem prije postanka svijeta. Božanske naravi jednaki Bogu. Stoga njegov put vodi k tome. I to je put ljubavi i patnje. I na nijedan drugi. Božanske ljubavi i trpljenja i poniznog nošenja bremena drugih po primjeru Krista Isusa, to jedino čisti dušu od prisutnih zloća i nečistoća. Jakovljeva 1.21, i sve ljage duha i tijela koji su preostali, jer to je crkva u Korintu, to su vjernice, kao Jakov piše crkvi, hvala ti Isuse kršćanskoj, preostale ljage duha i tijela, samo jedan put, put istinske ljubavi i poniznog trpljenja, patnje. Samo to nas čisti do te mjere da možemo ući u sjedinjenje s njime. Koje je naš cilj? U kojem sjedinjenju?
Mi dijelimo njegovu prirodu, 2 Petrova 1.4 i postajemo Bogovi sinovi Svevišnjega. Ja hoću da mi razumijemo koji je cilj. I ja ću iz knjige Bog je ljubav iz poglavlja broj 5, konačni cilj, što je inače knjižica broj 61, jedna od najboljih, jer je hvala te Isuse, ukazuje ovaj cilj. Sjedinjenje s Bogom. Pazi, ja hoću samo ukratko da mi ovo ljudi ne znaju. Jer da znaju, znali bi čemu streme ili moraju stremeti. Jer da znaju, znali bi koliko su daleko od cilja, koliko su, hvala te Isuse, na krivoj stazi, koliko su vlasti protivnika, koliko im je život besmislen, koliko su u mraku, koliko su zavedeni, jer bi vidjeli koliko su daleko od cilja. I to bi ih potaklo bar neke na revno stremljenje, a ne na bezdušan, ravnodušan, nemaran, promašen, besciljan život kakvi većina vode u ove posljednje dane, zbog čega i kraj dolazi. Dakle, sjedinjenje s Bogom, cilj ljudskog bića, sjedinjenje s Bogom ili povratak kocu ili očeva kuća, to vam je isto. Ali mi moramo razumjeti što to znači. Tu biće postaje jednako stvoritelju. Točno kako ovdje kaže u Filipljanima 2.6, jednako s Bogom, dionik božanske prirode. On hoće da mi imamo tu slavu. On nam je to mjesto pripremio i došao je k nama da nas povede do tog mjesta, da dijelimo božansku prirodu, da smo su baštinice. To je naša baština, božanstvo. Rimljanim 8.17, su baštinice s Kristom i božanski baštinici ili baštinici Boži. To je naša baština. Bogovi, sinovi Svevišnjega, slike božanske ljubavi, istinska djeca. A u praksi, pazi, vaš cilj treba biti sjedinjenje sa mnom. O tome govori Ivan 17.21-23. Jedno kao što smo mi jedno, da ja budem u njima, ti u meni, savršeno jedno. Pazi, znate li što znači biti kao jedno sa vašim vječnim ocem? Ne znamo. Mislim, znaš kad te on ovako krasno objavi, volim. Inače ne znaju ljudi. Uočite da oni misle da je dovoljno što čine, no nije. I kad znaš koji je cilj, vidiš u odnosu na to da oni ne čine ono što je nužno da stignu k cilju. Pazi da ti ne budeš takav. Ti moraš urediti svoj život da možeš postići cilj. Sva sredstva milosti su dostupna. On je umro na križu da nam to osigura. Pokazao nam je primjerom, izgovorio je moćne riječi u evanđeljima i onda kasnije kroz apostole i sad kroz glasnike u posljednjim danima i objavio je čistu istinu da te podsjeti. Ovo je cilj. Mi cilj ne smijemo ispuštati iz vida. Baš kao Pavle, sve trebamo ostaviti. Filipijanima 3. poglavlje, volimo te iste 14 stihova. Naglasak na 7-14, poseban naglasak na 12-14, jer kad te cilj osvoji, sve puštaš, smatraš smećim, gubitkom, samo jedno, hitaš prema cilju, sve ulažeš u to, bez obzira što još nisi savršen, ali je cilj veličanstven, ostavljaš sve što je iza sebe, pređeš za onim što je naprijed i hoćeš ti k cilju, hoćeš. Hoćeš, ne zanima te religija. Pavle ostavio svoju religiju, svoju doktrinu, jer kad te se cilj objavi, sve drugo gubi na vrijednosti. Cilj je veličanstven. Vidi cilj, vaš cilj. Zapišite si 4.8.7.1. Knjižica konačni cilj, što je knjižica broj 61 ili Bog je ljubav na stranici 335. Vaš cilj treba biti sjedinjenje sa mnom. Znate li što znači biti kao jedno s vašim vječnim ocem? Ja sam danas zapisao, kad sam ponovo čitao stihove iz Ivana 14.2 i 14.3, ja hoću da vi budete gdje sam ja. Ja, gdje si ti Isuse? Gdje si ti Isuse? Ti si jedno s ocem. Zar nije to ono što govori u Ivanu 17.21-23? Da, točno to. Da budu gdje sam ja. Jedno, kao što smo mi jedno. Gdje si ti Isuse? Jedno. Koji je cilj? Jedno s ocem. Kako se postaje jedno s njime, koji je ljubav? Kroz ljubav. Što znači postati jedno s njime? Božanska ljubav. Što si kad si božanska ljubav? Bog, Sin Svevišnjega. Isuse, hvala te što mi znamo koji je cilj. Isuse, hvala ti što znamo da tvoj put jedini vodi k cilju i hvala ti što nam sad tumačiš kako se putuje tim putem, jer na zemlji smo samo da proputujemo zemljom, da tebe slijedimo, jer naša domovina je u očevoj kući, u nebeskom kraljevstvu, na nebesima.
Nije li tako? Filipljanima 3.20 sasvim izvjesno. Vaš cilj treba biti sjedinjenje sa mnom. Znate li što znači biti kao jedno s vašim vječnim ocem? Pazi, što znači? Ne znaju ljude. Nikad nisu stali razmislili kad kažu oče što to znači. Isusa su htjeli kamenovat jer ga je zvao ocem, što znači pravio se jednak Bogom. Jer se pravio jednak Bogom kad je zvao oca hvala nebes, kad je zvao svemogućeg Boga svojim ocem, nije li tako? Pazi, znate li što znači biti kao jedno s vašim vječnim ocem? Pazi, biti sposoban stvarat i oblikovat poput njega. To znači neka bude i bude. To znači stvarat svjetove za pala biće, hvalati Isuse i onda vladat na tim svjetovima i upravljati i za njih ko za djecu radi sve ove igračke u stvaranju i ljubiti ih beskrajno. Nije li to veličanstveno sada? Ja mislim da jest. Da li moj život vodi do tamo? Da li mene moj život mijenja u ljubav kad me sjedinjuje s njime? Da ja mogu uživati sve te divote? Pa sasvim izjasno možda baš i ne. Isuse, volimo te. Hvala ti što ti nas podsjećaš na to da mi ne propustimo ovu veličanstvenu, jedinstvenu priliku, jer nigdje drugdje, na nijednoj od nebeskih ili planetarnih sfera koje su sve škole za božansko, za postajanje božanskom djecom, ti ne možeš postići ovaj najviši stupanj samo ovdje. Vrijeme je najdragocjenije. Prilike ne smijemo propustiti. Mi moramo razumjeti njegovo vodstvo, njegovo djelovanje božanske providnosti, jer sve je uredio samo zato da mi ovakvi kakvi jesmo unutar te sudbine ostvarimo taj cilj. Nema vrapca koji ne padne, dakle, nema vrapca koji ne padne, a mi smo vrijedni od puno vrabaca. Ništa se ne dogodi a da ne vodi k tom cilju. Ništa, nijedan susret, nijedna riječ, nijedna okolnost, ništa u nama i izvan nas, jer sve je rukovođeno od njega da mi postignemo ovaj cilj, da se skroz očistimo, da sazrijemo, da naša priroda postane božanska. Jesi li se ti uskladio s time? Živješ li ti, to je možda pogrešno gramatički, živiš li ti da ostvariš tu svrhu? To je moje pitanje na ovom seminaru. U kojoj si ti crkvi? Ja sam pristaša puta. Ja sam sljedbenik Isusa Krista na zemaljskoj stazi. Savršen nisam, ali sam sve bolji, hvala ti Isuse, Isus mi je svjedok. Ja znam da sam sve bolji, a bit ću još bolji. Savršen nisam, sam sve bolji. Znate li što znači biti kao jedno sa vašim vječnim ocem? Biti sposoban stvarat i oblikovat poput njega. U snazi i mudrosti. I biti sposoban neprestano radit za i dalje nesavršene duhove. Što znači? Stvarati im prilike da se promijene, iskupe, usavrše i vrate se kao istinska djeca. I bite vječno sretnim. O, volimo te Isus. Pa malo preskačemo. Biti ujedinjen sa mnom znači biti savršen. Baš kao što ste bili u početku, prije nego što ste postali griješni. Ja dodajem uvijek, treba razumjeti razliku između stvorenja i djeteta. Stvorenja su bila stvorena, savršena iz njega. Nisu mogli biti drugačiji. I to nije najviši stupanj. On ih je odvojio od sebe, dao potpuno slobodnu volju da budu savršeni svojim voljom unutar njegove volje, nigdje vezani ili određeni od strane njega. Zato su pali i cilj je isti. Svojom voljom mi moramo ući u potpunosti u njegovu volju koja je ljubav i postati poput njega. I onda ostvarujemo cilj kojega on nije mogao stvoriti nego omogućiti, a to je istinska djeca, bogovi, sinovi svevišnjega. Biti ujedinjen sa mnom znači biti savršen, baš kao što ste bili u početku prije nego što ste postali griješni. Postići ovo savršenstvo najviši je cilj ljudskog bića na zemlji. Do tamo vodi Kristov put. Jer Otac je u njemu, on nama želi omogućiti da stignemo do cilja. Budući da je ono, savršenstvo, preduvjet za blaženi život u svjetlo. A jedino sredstvo da bi ga se postiglo jeste ljubav, koja konzumira sve nesavršeno i oblikuje za svjetlo prijemčivu božansku dušu. Pazi, zašto? Mora se iščistiti. Koja će biti sposobna prihvatiti moje zračenje. I jednom kad je njime dodirnuta, osjećat će neopisivo blaženstvo. Isuse, hvala te.
Još ću pročitati pa ćemo se onda pomoliti iz jedne objave. To je trenutno prva objava u knjižici Volimo te Isu, objava 6076. Pazi, ovo je jako važno. Pazi, moja objava 6076, nova objava, samo dio. Moja riječ vas uči da me vi trebate slijediti. Pazi, izbjegava to, ovo hoću naglasiti nasuprotno. Jer imaš ovo što smo sad rekli, imaš ljude koji ne mare ili izbjegavaju. Što izbjegavaju? Nisu donijeli odluku, ne žele se odreći. Ne žele ništa napraviti, ništa da bi postigli cilj. Izbjegavat put slijeđenja Isusa ne vodi savršenstvu. Jer vi onda idete putem koji ne odgovara mojoj volji i otud vas ni ne može dovesti do cilja. Jel vi znate kako se zove stvorenje koje živi na zemlji tako da neće doći do cilja? Zove se zavedeno stvorenje. Njegov život je besciljan, on neće postići cilj. Isuse, hvala te. Isuse, hvala ti na ovoj milosti da mi možemo, Isuse, živjeti, hodat na ovom svjetlu tvoje ljubavi, pa mi jasno vidimo koji je cilj. A moja molitva, Isuse, da ti nama daš snagu, Isuse, da ono što smo spoznali možemo i primijeniti i tako ne biti samo ljeni slušatelji, nego marljivi vršitelji božanske riječi i tako biti blagoslovljeni u ovom našem zemaljskom životu tako što hoćemo postići cilj. Isuse, hvala ti na žrtvi na križu, pa si ti nama priskrbio sva sredstva milosti da u tome i uspijemo, i hvala ti na tvoje riječi utjehe, Isuse, pa mi znamo da nas nikad ne ostavljaš, da si uvijek s nama, da uvijek možemo računati na tvoju pomoć tijekom cijelog puta, Isuse, da te možemo zazvati, Isuse, kad je križ preteža, kad su protivnici mnogi, Isuse, da si tu i da pružaš svoju ruku k nama i da samo čekaš naš poziv, jer nijedan dar milosti ne možeš nam dati na silu, i zato, Isuse, molitva mora biti upućena k tebi koja otvara naša srca. Isuse, ja te molim, Isuse, za sve nas, Isuse, da izliješ svoju milost, Isuse, da daš ljudima koji slušaju shvaćanje, Isuse, da im daš snagu, Isuse, da riječ bude puna snage, da ih potakne, da ih otvori, da sruši ono sve u njima. I hvala ti, Isuse, što je Bogu protivno svaku lažnu doktrinu, krivo shvaćanje, obmanu, sve što se protivi istinskom spoznanju tebe i tvoje božanske ljubavi, time cilja koji nam je zadan na zemlji, Isuse, tako da svi koji su voljni mogu, ako hoće, krenut k cilju i hoće primi po putu svu pomoć da tamo i stignu. Isuse, hvala ti što možemo uvijek računati na tebe, što si uvijek tu, Isuse. Isuse, volimo te. A ja molim, Isuse, da ti pošalje svoje anđele, svjetlosna bića, služničke duhove, da siđu među nas, da surađuju sa mnom u ovoj molitvi i predavanju riječi, Isuse, da učinci budu silni, Isuse. I hvala ti na pomoći svjetlosnih bića po Hebrejima 1.14. Amen. A suprotstavljam se u ime Isusovo svakom zlom i nečistom duhu koji tlači ili veže bilo koga, isputava ga, i prije svega duhovima religioznosti, lažnih religija. Ja slama moć tim duhovima, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način, u bilo kojoj mjeri, u ime Isusa Krista tijekom cijele večeri, da riječ Božja, sjeme života može past na plodno tlo i donijeti onaj veličanstveni rod preporoda zbog kojeg si ti, Oče, izgovorio svoju riječ. Hvala tebi, Isuse, točno tako će i bit. Amen. Opet ćemo pročitati ovaj dio, knjižica Radna verzija, knjižica broj 76, Volimo te, Isuse. Ako tko hoće i za mnom, neka uzme svoj križ i neka me slijedi. Objava 6076 govori obrnuto, negativno, kao opomenu nama koji ovo znamo ili smo čuli, a ne želimo slijediti. Izbjegavamo slijediti. Pazi, moja riječ vas uči da me vi trebate slijediti. To svi znaju. Stanite, razmislite, najprije sebe pogledajte, pa svoje ukućane, pa ljude na poslu, svi su vjernici, pa ljude na poslu, pa ljude u svijetu, da li oni vama izgledaju kao sljedbenici Isusa Krista? Da li oni u svom životu doista utjelovljuju njegov primjer života? Da li doista oni žive kako je on živio i kako nas je pozvao da živimo? I da li oni doista ponizno nose patnju ovog svijeta po njegovom primjeru i na zlo uzvraćaju sa dobrim?
i ne dozvoljavaju da i zlo nadvlada, nego sa dobrom koje odozgo nadvladavaju zlo, kako izvalja za one koji slijede Krista Isusa, na što smo svi pozvani po Rimljanima 12:17-21. Isuse, hvala te. Pa ćete onda vidjeti, doista, Krist je mjerilo. On mjeri našu kvalitetu. Njegov put pokazuje da li smo na pravom putu. Nije li tako? Pazi. Moja riječ vas uči da me vi trebate slijediti. Izbjegavat put slijeđenja Isusa ne vodi savršenstvu. Zato se ljudi ne mijenjaju. Na tom putu svaki korak za Isusom si savršeniji i bolje. Svaki korak naprijed si ti sve svjetliji, sve snažniji, sve ljubavniji, sve radosniji, sve mirniji, sve dugotrpljivi, sve dobrostivi, to su plodovi duha, sve velikodušni, Galačanima 5:22-23, sve si vjerniji i odani, sve više snage u duhu za upokoriti tijelo. Doista, svaki korak je plod duha. Svaki korak sve više ga slaviš i hvališ, jer sve više primaš njemu, jer si mu bliže, sve si više sjedinjen, imaš ga razloga za hvaliti i slaviti. Ne moraš naučeno govoriti, to iz tebe izvire. Izbjegavat put slijeđenja Isusa ne vodi savršenstvo. Jer vi onda idete putem koji ne odgovara mojoj volji. Pazi, Isus je rekao, Ivan 6:38, ja nisam došao vrši svoju volju, nego volju onoga koji me posla. Amen. Ivan 12:45 kaže, tko vidi mene, vidi onoga koji me posla. Hvala ti Isuse, zar nije onda Isus očeva volja na djelu? Kako se zovu oni koji onda ne slijede Isusa? Pa to su oni koji služe đavlu. Zašto? Pa ne vrše volju Božju. A ima samo dva gospodara. To smo mi, ti i ja, ili ne? Ti se moraš preispitati na svjetlo Kristovog primjera života. I to je od iznimne važnosti za naše duše. Mi nismo tu da bi životarile. Mi smo tu da bi postigli cilj. Jer vi onda ne idete putem koji... Jer vi onda idete putem, ako izbjegavaš slijediti Isusa, koji ne odgovara moje volje, i otud vas ni ne može dovesti do cilja. I onda smo naglasili, to nam je tema na seminaru, volimo te Isuse, hvala te Isuse, da slijediti Isusa, nastavljam, znači u istoj ljubavi sa jednakom krotkošću, istrpljenjem, uzet na sebe križ koji vam je nametnut, podnijeti ga. Pazi, slijediti Isusa znači u istoj ljubavi sa jednakom krotkošću. To vam je blagost. Znate da on kaže u Mateju 11:29, učite od mene, ja sam ponizna i krotka duha. Jel tako kaže? Kaže sasvim izvjesno. Pazi, slijediti Isusa znači u istoj ljubavi sa jednakom krotkošću i strpljenjem. Ovo strpljenje je baš muka, jel tako? Hvala ti Isus. Uzet na sebe križ koji vam je nametnut, podnijeti ga. Pazi, on, Isus, je uistinu prošao križnim putem. Mislim, Isusov put je križni put. I kad on kaže da uzmemo svoj križ i da ga slijedimo, to vam nije ni jedan drugi nego križni put. I taj križni put završava na križu. I taj križ je umiranje. I to svega što je Bogu protivno, to je slika križa. A do tamo vode sve okolnosti koje on mudro uredi u našoj sudbini, prema našem otporu volje, prema našoj potrebi da se iščistimo, i prema tome su uvjeti našeg života idealni, jer ih je on uredio, koji poznaje našu dušu daleko bolje nego mi sami. I ako je on nama stavio križ ili odmjerio patnju, to je hvala ti se točno što nam treba, i mi se prema njoj trebamo odnositi kako se Isus odnosio. Poslušno, ponizno, sve do smrti na križu. To su stihovi 7 i 8. Volimo te se, Filipljana 2. Sve do smrti na križu. E onda ga je Bog preuzvisio i dao mu ime. Ali tako, kad se ponizio, bio poslušan sve do smrti na križu. Poslušan njegovoj volji. Ne oče moja, nego tvoja volja.
Matej 26, 39, 42. Ne moja, nego tvoja. Ja bi ovako, sasvim, i ja isto. Ja bi puno puta ovako, ali ne, nego ovako moraš. Ja bi puno puta kad mene pitaš ovako, a znam da je biti isto. Ali to je trenutak kad kažeš ne oče kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Dobro, Isuse, on je uistinu prošao križnim putem i nijedan čovjek mu nije preuzeo patnje koje on trebao podnijeti, pazi, za njegove bližnje. I nijedan mu čovjek nije preuzeo patnje koje on trebao podnijeti za njegove bližnje. No, on je kroz ovu patnju preuzeo i nadoknadio, što znači iskupio, što znači podmirio veliki teret ljudske krivnje. Vidi, on je trpio za druge. I sad jedan od najboljih, ako ne i najbolji, nakon Izaije 53 dijelova pisma na temu žrtve, pa ćemo to pročitati, pa onda idemo na našu današnju objavu, što je stara objava iz knjižice Kristova crkva 1, koju mi hoćemo prebaciti u ovu novu knjižicu, baš zato što hoću naglasiti ovu temu, pa da knjižica bude što bolja. Pazi, misao ide od 1. Petrove 2.18 do 25. Mi nećemo čitati cijelu misao. Mi ćemo čitati misao od 19 pa do 23. Pazi, jako važan dio pisma. Jer mi smo pozvani svi da ga slijedimo, 21. stih. A onda žene specifično u kući. Mi smo pozvani svi da ga slijedimo u ovome. Ja ne znam kako ovo ljudima izmiče. Ja ne znam zašto nitko o ovome ne govori. Ja ne znam. Oni samo uzmu da on uzeo naše bolesti i oni bi ozdravile. I to je sve što ja čujem. Ja ne znam zašto ja nikad ovo ne čujem. Nikad. Osim da on uzeo naše bolesti i ozdravi me. To i vi čujete, vjerovatno. To hoćete čuti, to vam se da čuti. Ako tko, to znači bilo tko, to znači ti i ja. Ako tko, jer je, ovo je sad Rupičić je prevod, zanimljivi sam u prevod, ja bih čak rekao pjesnički. Pazi, ako tko, ali uhvatit ćemo misl. Ako tko, jer je svjestan Boga koji ovo traži, to je Rupčićev komentar u zagrada. Ako tko, jer je svjestan Boga koji ovo traži, sad ćemo naučiti što traži, pazi, trpi nepravedno i strpljivo podnosi patnje, uočite, trpi nepravedno i strpljivo podnosi patnje, to vam je križ. Ovdje govori o križu. Ovdje govori točno o križu, jer on kaže u 24. stihu, on sam Krist Isus uze naše grijehe na svoje tijelo i prikuca ih na drvo križa. Ovdje govori o križu. I ako mi ne razumijemo križ, mi ne možemo slijediti Isusa. Ako ne slijedimo Isusa, mi smo na krivoj stazi. Ta staza ne vodi k cilju. Nije li to tragično? Samo ti pjevaj pjesmice, Isus stoji na žalu i tako. To će te sigurno pogurat na stazi. Aj ti fino ovo uzmi na sebe. Trpi ponizno zloću i nepravdu od strane ljudi oko tebe, pa onda pjevaj u trenutku kad to trpiš da Krist stoji na žalu. Pa će ti malo slabije pjesmica teče. Ja nisam primijetio da ljudi tad pjevaju. Volimo te Isuse. Ako tko, jer je svjestan Boga koji ovo traži, trpi nepravedno. Ja hoću da razumijemo trpi nepravedno i da je trpljenje muka ili patnja ili križ. I strpljivo podnosi patnje, to on traži od nas. Strpljivo podnošenje križa. Što više dugo trpljivo. On ne traži da se mi nasekiramo i odmah ga želimo zbaciti, nego da ga strpljivo trpimo. Je li on upravo rekao da ga strpljivo trpimo? Ako tko, jer je svjestan Boga koji ovo traži, trpi nepravedno i strpljivo podnosi patnje. On je upravo rekao da trpi nepravedno i da strpljivo podnosi patnje. Ja nisam čuo nikad, od svih, recimo, koliko god da sam ikad ikoga slušao, od bilo koga propovjednika, učitelja, da on ikad ovaj dio izdvojio, nikad.
Ja znam da netko vjerojatno jest, ali evo ja nisam nikad čuo ovaj dio, nikad. Ali sam čuo, da je on uzeo naše bolesti i da bi mi u principu htjeli ozdraviti, to sam čuo. Pazi, kakva, kaže, ako tko, jer je svjestan Boga koji ovo traži, trpi nepravedno i strpljivo podnosi patnje, to je Bog ugodno. To je Bog ugodno. Kakva je naime slava u tome ako ćete krivi strpljivo podnositi udarac? Ovo je važno uočiti. Pazi, ali ako ćete strpljivo podnositi trpeći što dobro činite, sve ti je rekao. Sve ti je rekao, pazi. Ali ako ćete strpljivo, govori o Isusu, ali ako ćete strpljivo podnositi trpeći što dobro činite. Znači, činiš dobro i uzvraćaju ti zlo, a ti strpljivo trpiš. E, to je ugodno kod Boga. E, to je ugodno kod Boga. Što je ugodno kod Boga? To je ugodno kod Boga. Što? Ako dobro činiš i kad ti na to uzvraćaju zlo, što je recimo i nezahvalnost, to je vid oholosti, to je zlo, a ti to strpljivo trpiš i ne uskratiš im dobro, nego se moliš za njih jer ne znaju što čine, da mogu bolje primiti to dobro, e onda je to Bogu ugodno. I evo ga 21. stih, njega obavezno potrtajte u vašoj misalnoj bilježnici, jer ja baš volim kad on kaže da ga moramo slijediti, mene to odmah nekako upadne u oko. Ta, na to ste i pozvani, ko? Pa vjernicima, Petar govori vjernicima, kršćanima, jer je i Krist, pazi, trpio za vas. Na što smo pozvani? Kao što on trpio zbog nas ili za nas, tako mi trebamo trpiti zbog bližnjih, da njima pomognemo. Što ne možemo bez njega u srcu i njegove snage, ali volimo te Isuse, dostupna nam je njegova snaga da možemo, i zato od njega moramo izmoliti snagu za taj križ, o čemu u nastavku seminar. Jer ako si umoran i stišćete križi, ljudi su sve gori, situacija sve, hvala te Isuse, nezgodnija, onda valja ćete se izmoliti. Ta na to ste i pozvani, jer je Krist trpio za vas i ostavio vam primjer da idete njegovim stopama. To je sljedbeništvo. Da nije to možda ono, ako tko hoće ići za mnom, neka se odreče sebe i neka uzme na se svoj križ, i to otprilike svaki dan, i neka me slijedi. Ja mislim da je to točno to. A i vi ćete isto tako, mislim, samo ako malo bolje pogledate što govori. Ja mislim da je to točno to. Ovo je točno to. Ovo je točno to. Pa na to ste i pozvani, jer je i Krist trpio za vas i ostavio vam primjer da idete njegovim stopama. On, pazi sad njega, što to ide dalje. On koji ne učini grijeha i u čijim se u ustima ne nađe prijevare. On koji vrijeđan nije zauzrat vrijeđa, mučen nije prijetio. Vrijeđan, mučen, a volimo te Isus. A on je ugađao njima na dobro, na izgradnju, Rimljanima 15.2. Jer bio je jači pa je nosio tereta slabih, Rimljanima 15.1. Jer pisane pogrde, oni koji tebe pogrdiše padoše name, Rimljanima 15.3. Ja mislim da to isto križ. Isuse, hvala ti. Isuse, hvala ti. Pazi, pazi. On koji ne učini grijeha i u čijim se ustima ne nađe prijevare, on koji vrijeđan nije zauzrat vrijeđao, mučen nije prijetio, nego je to prepuštao pravednom sucu. Pazi, 24. idemo do kraja. On koji osobno u svom tijelu naše grijehe uznese na križ, da mi umrijevši svojim grijesima živimo pravednosti, on čijim ste se modricama izliječili. Njegova patnja iz njegove ljubavi prema nama, iz njegove ljubavi prema Ocu je naše izlječenje.
E vidi, to je put. E vidi, to je put. E vidi, to je put. Jednostavno sam prisiljen sad otvoriti ovu objavu koju smo jučer spomenuli. Mislio sam se hoće li se ili neće se to otvoriti, ali jednostavno bolje objave nemam. Ja ću dio objave čitati, već sam je spomenuo, to je jedna od najvažnijih, najboljih objava koje imamo. Ona trenutno nije nigdje smještena, ali je ubačena u radnu verziju i bit će u novoj verziji knjižice Evanđelje ljubavi 3. U poglavlju ozbiljne opomene u svezi kršćanske ljubavi prema bližnjima. Ja ću sad, pazi, gledaj, pazi Isusa Krista, gledaj, vidi. Hvala ti Isuse i volimo te. Imajte, znači objava 1003, nadovezujemo se na 1 Petrovu 2, 19 do 24. Ja vas molim, Pavle zna res, zaklinjem vas, iz ljubavi vam to govorim. Da vi ovo povežete i da ostavite vrijeme da se doma posvetite tome, da vi ovo shvatite. Ovo vam je kruna kršćanstva. Ovo vam je to, to je to. Znate, to je to. Nemojte ovo propustiti. Zato je ovo jedna od najboljih objava koje imamo. U prvom dijelu govori o samosvladavanju i strpljenju prema bližnjima i njihovim pogreškama. Sad smo u Zagrebu govorili o tome, ali ova riječ uvijek hrani. Ova, kako bi rekao Kenneth Hagin, the word of God is always good. To znači ovo uvijek hrani. Ovo možeš čitati svaki dan 3 puta i bilo bi te to pametnije. Ne traži nešto novo. Ljudi stalno traže nešto novo. To je to. Vidi, ovo, to je to. Ovo je to. Ovo je to. To je bolje, dublje objašnjenje tog, a to je isto to. Pazi što kaže. Vi imajte na umu, djeco moja, Isus govori, sa koliko puno strpljenja sam ja morao opet iznova previdjeti, kao ne vidim vaše slabosti. Što znači slabosti? Pa i svoje njihovi slabosti. Oni rade protiv njega nešto što ne valja. Vraćaju mu na dobro sa zlim. Mrze ga ni zašto. To je zbog slabosti. Jer su slabe duše, pa ih vrag svlada i onda on kroz njih čini sva djela, oni mu to dozvole. To znači da su ljude slabe. To znači da podlijegnu đavlu i da on onda djeluje kroz njih i kroz njih radi štetu njima i svima oko njih. Pazi, vi imajte na umu, djeco moja, sa koliko puno strpljenja sam ja mora opet iznova previdjet vaše slabosti, a ipak moja ljubav prema vama ne opada. Uočite da govori o ljubavi i patnji. Uočite da ovdje govori o patnji, ali razumimo da on iz ljubavi nosio naše grijehe, da nas iscijeli kroz svoju ljubav zbog čega je patio. Ja hoću da mi to razumijemo što je križ doista. Jer ovo mnogi ne razumiju. A mogli bi samo da gledaju što se dogodilo. Mnogo njega ima na zidu ili u autu, vidio sam i mnogi se križaju kad prolaze pred kapelica ili već kad god prođu. Ali on traži ovo, tu. On traži naše srce, da naša ljubav ide na križ, da se žrtvuje za druge. Ljubav se žrtvuje za druge i zato pati. Ljubav se izražava prema onima koji su slabe i taj izražaj ljubavi kojeg oni primaju u svojoj slabosti je za nas patnja, a za njih iscijeljenje. Isuse, hvala tebi na čisto istine. Hvala ti na Duhu Svetog Božijeg koji nas podsjeća na ono što si rekao po Ivanu 14.26 i uvodi u svoju istinu po Ivanu 16.13, koji nam govori, ovo vam je otvoreno, ovo je jasno, ovo nisu slike koje su zagonetke za ljude, ovo je jasno. Ja hoću da vi ovo razumijete, da ostavite vrijeme, promišljate ovome, ovo je to. Ovo je to. Što on traži od nas, bez tog nema postignuća cilja. Pazi, objava 1003, pazi. Isuse, hvala ti na čisto istine. Imajte na umu, djeco moja, sa koliko puno strpljenja sam ja morao opet iznova previdjet vaše slabosti, a ipak moja ljubav prema vama ne opada. Pazi, uzmite u obzir koliko više razloga bi ja imao da postanem nestrpljiv i kako ja ipak u krajnjem strpljenju, pazi, i milosrdnosti. Što je milosrdnost? Ljubav prema onima koji pate. Zašto pati? Jer su slabe, sladani od đavla. Kako se ponašao? Pa vraćao mi zlo na dobro. Nezahvalni su. To je slabost. Koji su nezahvalni?
okrutne, zle, opake. Oni su takvi jer su slabe i vrag ih je slada. I tko je uzvišen i sazrio, on ih gleda iz pozicije snage, ljubavi i uzima to breme na sebe tako da i ne prestaje davati ljubav. Jeste razumeli? Jaki, slabi. Rimljanima 15, to isto zapišete, to su premoćni stihovi. Rimljanima 15, 1 do 3. Vi jaki, vi jaki ste dužni nositi što? Slaboste ili tereta slabih, a ne sebi ugađati. Ugađajte jedni drugima na dobro, na izgradnju, to je za njih na izgradnju. Jer ni Krist, kad ja vidim ovo jer Krist, ili kao Krist, jer ni Krist nije ugađa sebe. I kako stoji pisano, pogrde onih, pazi, pogrde, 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 križni put, križ, pogrde, pogrde oni koji su tebe pogrdili, padoše name. Uzmite u obzir koliko više razloga bi ja imao da postanem nestrpljiv i kako ja ipak u krajnjem strpljenju i milosrdnosti ponovo grlim svoju djecu i s ljubavlju im opraštam kad su zgriješili. Ljubav trpi nepravdu, trpi zloću i uzvraća samo ljubav u svjesnosti da će oni propast bez toga. Rane koje zadaju, njih iscjeljuju ako im uzvratiš sa ljubavlju. Fascinantno da ljudi ovdje samo vide da bi uzdravili. Jeste primijetili? Je li to vama fascinantno? Ja mislim da jeste. Ja mislim da je to baš fascinantno. Fascinantno. Uzmite u obzir da je moj život na zemlji. Pazi što on kaže, pazi. Ako tko, 19. stih, 1. Petra 2. poglavlje, jer je svjestan Boga koji ovo traži, trpi nepravedno i strpljivo podnosi patnje. Istrpljivo podnosi patnje. Pazi. Volimo te. Uzmite u obzir da je moj život na zemlji iziskivao obilje strpljenja prema griješnom čovječanstvu. Obilje strpljenja prema griješnom čovječanstvu, koje pri svemu tome nije prepoznalo, nije pozdravilo, ista riječ, nije cijenilo moju ljubav. Ni pozdravilo, ni cijenilo, ni prepoznalo. Ja se ovdje mogu s njime poistovjetiti u postocima, a već ti postoci su mučni. Volimo te, ja znam točno o čemu govori. Samo je njemu bilo neizrecivo gore. Ali znam točno o čemu govori. U postacima na niže razine. Pazi. Uzmite u obzir da je moj život na zemlji iziskivao obilje strpljenja prema griješnom čovječanstvu, koje pri svemu tome što strpljenja, ljubav, oprost, milosrđe, dobrota, žrtva, milost, zdravlje, oslobođenje, obilje, koje pri svemu tome nije prepoznalo, pozdravilo, cijenilo moju ljubav, pa je sve dobro koje sam učinio za ljude nagradilo ili otplatilo ili vratilo sa nezahvalnošću i naposljetku mi prouzročilo takvu neopisivu patnju. Ljubav, patnja. Di je ta patnja? Pa kad daš ljubav, oni ti uzvrate ne ljubav. I zato kaže, zato kaže, gle, mrze me ni za što. Uzvraćaju me na dobro sa zlim. To je Psalam 35.12 i 38.20. Pazi, koliko su me samo ponizili. Koji? Oni kojima je činio dobro. Izmišljali svakojake vrste mučenja. I bez ikakve krivnje, za razliku od njega, mi imamo krivnje i to puno. I bez ikakve krivnje me izručili da budem raspet. Fascinantno je. Volimo te Isusa. To je doista fascinantno s ljudima. Razumljivo je zašto, jer su slabi. To znači svladani od đavla. Pa đavo djeluje u njima, nisu krivi jer su zaslijepljeni, idu stazom koja vodi u propast. Zanimljivo je stvarno kako ljudi, ovi ljudi o kojima govori, slabi ljude, te hvale i slave dok u tebe vide ispunjenje svojih žudnji, svojih ciljeva. Onda svi pjevaju Hosana, Hosana za dva dana,
ako ono što ti njima nosiš njima ne odgovara i više im nisi od koristi, govorim slabima, to su ovi koji su vlasti đavla, oni odmah viču raspne, zaborave sve što je bila. Nisu oni nikad ne vidjeli tebe da si im činio dobro, oni vide samo sebe i vide u tebe samo ispunjenje svoje žudne. I tako vam i meni stalno, samo da znate, stalno, kod svi koji su slabi, kod svi koji su slabi jer su svladani od strane đavla, to znači nemaju ljubave. E njima trebaš neprestano iskazivati ljubav i milosrđe jer su u potrebi i propašće. Volimo te, zabilježite se objavu 1003. To je to. To je put. To je put koji vodi k cilju. Njega izbjegavati ne ide k cilju. Koliko samo su me ponizili, izmišljali svakojake vrste mučenja i bez ikakve krivnje. Ja znam da ja imam krivnju, da sam ja nesavršen u izvedbi, ali on je bio bez ikakve krivnje. Me izručili da budem raspet. Pazi, a ja sam strpljivo uzeo na svoja ramena čak i ovu najgorču nepravdu i usprkos tome nisam povukao svoju milosrdnost od onih koji su me povrijedili. E to je na što smo pozvani. Ta na to ste i pozvani. 21. stih, 1. Petrove 2. poglavlje. Jer je i Krist trpio za vas i ostavio vam primjer da idete njegovim stopama. Kako je trpio? Pa kakva je naime slava? Volimo te se, 20. stih. U tome, ako ćete krive strpljivo podnositi udarce, jer on je podnosio udarce, a nije bio kriv, pazite, ali ako ćete strpljivo podnositi, trpeći, što dobro činite, e to je ugodno kod Boga. Ta, na to ste i pozvani, jer je i Krist trpio za vas i ostavio vam primjer da idete njegovim stopama. Koji su to njegove stope? Mrze me nizašto, uzvraćaju mi na dobro sa zlim. Psalam 35.12 i 38.20. Dobro? Ja sam, znači ja usprkos tome sam strpljivo uzeo na svoja ramena, to je križ, čak i ovu najgorču nepravdu, i usprkos tome nisam povukao svoju milosrdnost od onih koji su me povrijedili. Kako? Pa jesu ga povrijedili, on visi na križu ponižen, izvrijeđan, ispljuvan. I on je na križu, Luka 23.34, moli oca za njih, oprosti im jer ne znaju što čine. Nije li tako? Ja sam preklinio oca na nebu da im oprosti njihove grijehe. I nisam se okrenuo od čovječanstva, već sam i pokušao pridobiti sa strpljenjem i ljubavlju i na taj način im donijeti iskupljenje ili izbavljenje, ista riječ. I prema tome, evo ti ga opet, vi također. Isus nam nije samo pokazao oca, to je T.L. Osborne rekao, da mu je rekla njegova žena Daisy Osborne. Isus nam nije samo došao pokazati oca, došao nam je pokazati nas što mi moramo postati. I to je istina. Isus nam nije samo došao pokazati kakav otac jest, nego kakvi mi trebamo biti. I jedno i drugo. Isuse, hvala te. Volimo te, Isuse. I prema tome vi također trebate prakticirati vrlinu samo odricanja. Možemo reći umiranja za sebe. Tako da ćete postati savršeni. To je cilj. I nećete živjeti vaš zemaljski život uzalud. I žrtvujte sve vaše brige i boli meni i postat ćete blagi poput golubica. I komunicirat ćete jedni s drugima strpljivo i sa ljubavlju i mir unutrašnji će ući u vaša srca, a ja ću vam pomoći ako ste u opasnosti izgubit se. Amen. Pa evo, ja svima preporučam doista da tu objavu, hvala te Isuse, shvate ozbiljno. Volimo te Isuse. Dobro, pročitat ćemo dio objave
pa ćemo onda nastaviti sutra, vjerojatno neću je čitati cijelu, bit će predugo, ali objavu koju sam spomenuo, uvodni dio se veže na ovo što smo do sad govorili. Objava je stara objava, to je iz knjižice Kristova crkva 1, što je knjižica broj 17, objava 7874 ili 7874, kako slijediti Isusa. Sad smo zaključili da ga treba slijediti i sad još samo treba vidjeti kako ga slijediti. I sad to nama naš dragi tatica govori ovako otvoreno, da nema nikakve sumnje, dvojbe, nema nikakvih slikica, imaš jasno, pa onda samo hoćeš li ili nećeš. To je milost Ivana 16.25, gdje on nas uvodi u svu istinu i to otvoreno. Isuse, hvala te. Moj istinski sljedbenik, moj istinski sljedbenik je onaj koji se na zemlji trudi, to znači ulaže napor, živjet poput mene. Koji se ne koleba u patnji, podnosi ju strpljivo i sebe usavršava u ljubavi. Ponovit ću. Moj istinski sljedbenik je onaj koji se na zemlji, tu smo, trudi živjet poput mene, to znači slijedit ga, koji se ne koleba u patnje, podnosi ju strpljivo i sebe usavršava u ljubavi. Pazi, jer on će sazrijet u svojoj duši. Ponavljam, crkve ne znaju što to znači. Oni ne razumiju ni spasenje, zato što ne razumiju ni pad, pa ne znaju zbog čega je čovjek pao, ili ti ga anđeli, ne znaju da su anđeli pali, koji su ljudi, pa ne znaju kako su pali, ne znaju tko je pao, kakva kvaliteta, ne znaju što se dogodilo nakon pada, ne znaju gdje su bili prije zemaljskog života, ne znaju što se dogodilo doista na križu za njih, ne znaju što se događa nakon križa i od čega se spašavaju doista. Stoga ne znaju doista, ja bih volio da znaju, ali ne znaju što znači, jer on će sazrijeti u svojoj duši. Oni to ne znaju. Ne znaju što znači riječ sazrijeti. Oni nemaju znanje o preporodu. Oni imaju lažnu doktrinu ili djelomično istinitu o novom rođenju. Oni imaju lažnu ili djelomično istinu o novom rođenju. Oni ga ne razumiju. I s obzirom na nerazumijevanje i krivu ideju ili neistinu o tome što se događa prilikom novog rođenja, njihovo nastojanje nakon novog rođenja nije ispravno. Ste razumjeli? To je šteta krivog nauka, zato što te paralizira. To je značenje škorpiona i zmije. To su otrovne neistine koje paraliziraju duhovni rast. To je značenje duhovno. Dakle, moj istinski sljedbenik je onaj koji se na zemlji trudi živjet poput mene, koji se ne koleba u patnje, podnosi ju strpljivo i sebe usavršava u ljubavi, jer on će sazrijet u svojoj duši, jer on će sazrijet ili se usavršiti ili postati božanskim, meni jednakim. Otac govori o svojoj duši. Pazi, ja vas jedino uvijek mogu savjetovati da slijedite Isusa. Ja mislim da je to savjet na mjesto. Jer čovjek Isus je tim putem hodio na zemlji. Kojim putem? Usavršavanje u ljubavi i strpljivo podnošenja patnje pod kojom se nije kolebao. Nije mu bilo lako, a neće biti ni tebi. Ali pazi, kao što je njemu bilo teško, tako i nama teško. Ali kao što je on ima izvor snage, tako i mi imamo izvor snage da podnesemo križ do kraja. Da ga iznesemo do kraja, njima za blagoslov i nama za savršenstvo. I zato je paralelno s ovim, ili pripadno ovome, također i ono što je rečeno u Mateju 11.28, ako je tko umoran pod križem, ja dodaj mi, teško se nosi sa situacijama u životu koje ga pritišću, i ne može svojom snagom, dođite k meni. Ne možete bolje reći, dođite k meni. Svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas okrijepiti, oživiti, odmoriti. Njegov život je uistinu bio težak, pa ipak on ga je ponizno podnosio. 29. stih. Učite od mene. Ja sam ponizna i
krotka duha i naći ćete mir ili spokoj dušama svojim. I uzmite moje breme, ne svoje, njegovo breme. Ono je slatko, ko šećer. Teret je moj lak za nošenje, ali mora biti njegov teret, njegova snaga, njegova pomoć, je li tako? Stoga ako ti je teško, nije teško jer ti mora biti teško, naučit ćemo to na semenu, teško ti jer si ohol. Ne želiš se poniziti, traži za snagu. Sva snaga, što je milost, je dostupna da postignemo cilj. Nije li tako? Ivan 1.12 koji ga primiše, dade im snagu da postanu djeca Božja onima koji vjeruju u njegovo ime. Isuse, njegov život je uistinu bio težak, pa ipak on ga je ponizno podnosio. Prihvatio je borbu protiv mraka, to jest pokušaj ponovo uspostaviti red i prosvijetiti ljude s obzirom na razlog zašto su živjeli u duhovnom mraku i što moraju napraviti da bi taj mrak izbjegli. Ja isto. Po Duhu Svetom Božjem svi isto rade. I mi isto ako je svjetlo u nama, kad stavljamo svjetlo na svjećnak, to objašnjava ljudima razlog zašto su poraženi u životu i žive u mraku. Tko je izašao na svjetlo, točno poznaje put izlaska na svjetlo, zna druge povesti. Tko je izašao na svjetlo, on poznaje put izlaska jer je prošao njime i on automatski druge poziva, jer izlazak na svjetlo je upliv snage, ljubavi koja ne može gledati druge kako venu u tami, ti jesi aktivan i postaješ sluga. Ne morate niko pozvati u službu. Ima neko mjesto u vinogradu za mene. Takvi su sasvim izvjesno, još hvala ti su u mraku. Jer da su na svjetlo vidjeli bi da ima mjesto. Jel' tako? Zamisli žetva velika, radnika je malo, hvala ti se, vise s grana, onako. Je li ima negdje neki plod, ono možda? A tu ovako mu udaru ga u glavu, onako. Pazi, Isuse, on je samosvjesno, kaže Isus. Samosvjesno. Hodao stazom patnje i ljubavi. Ako vi ne uložite naporine, ne čitate dovoljno dugo u prvu Petrovu drugo poglavlje, 18 do 25, ali evo 19 do 24, vi nećete shvatiti poruku. Znači, nemojte samo reći pročita sam, ti moraš prebivati, uhvati točno strukturu rečenice, gdje te duh vodi, što tebe želi reći, što nama govori. Koji su tu glagole, što se od tebe traže, što ti inače misliš, on ti odgovara na ono što ti Satana daje da te odvuče od tog puta, on te susreće da ti pomogne. Tebi govori. On je samosvjesno hodao stazom patnje i ljubavi. Tako je sebe oblikovao, sebe oblikovao. I mi moramo sebe oblikovati jer smo deformirani. I to je rad iz ljubavi na našoj neljubavi, da postanemo ljubav, a ljubav je slobodna i nitko ga ne može napravi namjesto nas i zato on nama dao upute ljubavi, a ne može ljubiti namjesto nas. Nije li tako? Dakle, mi moramo, Ivan 14.23, ako hoćemo da se on nastani u nama i da živimo zajedništvo s njime na kojeg smo pozvani, Ivan 14.23, mi moramo vršiti ljubav. On je samosvjesno hodao stazom patnje i ljubavi i tako je sebe oblikovao da sam ja bio u stanju boraviti u njemu. Tko ja? Ljubav, o čemu na seminaru Osijeku. Bog je ljubav i tko živi u ljubavi koja je od Boga i Bog u nama. E onda Bog kroz tu ljubav živi u nama i mi kroz tu ljubav živimo u njemu i to je sjedinjenje. I to sjedinjenje je konačni cilj, ali mora biti ta ljubav koja je od njega i tu ljubav je on pokazao u Isusu. I zato kaže, mi smo 1 Ivanova 4.16, a mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali, jer on je objavio na križu. 1 Ivanova 3.16 kaže ovo je ljubav, 1 Ivanova 4.90 kaže ovo je ljubav, nije li tako? Stoga nema izgovora, ovo je ljubav. Rimljanima 5.8, on je svoju ljubav pokazao. Tako da je Krist umro za nas dok smo još bili griješnici i mi smo dužni po toj ljubavi umira za sebe, za sve u nama što se protivi božanskom životu, u susretu s bližnjim, da postanemo ta ljubav. On je samosvjesno hodao stazom patnje i ljubavi i tako je sebe oblikovao da sam ja bio u stanju boraviti u njemu. I svi vi, evo ga. Je li on sad upravo rekao svi vi?
I svi vi bi trebali hodat ovom stazom. I svi vi bi trebali hodat ovom stazom. I svi vi, to smo mi, bi trebali hodat ovom stazom i kroz ljubav i patnju pokušat oblikovat sebe tako da vam ja osobno, koji sam vječna ljubav, mogu biti prisutan. To je cilj. Čita Ivana 17:20-26, vidi koji je cilj, volimo te Isuse, koja je završna misa, da On prebiva u njima i da očeva ljubav prebiva u nama, to ti dođe na isto, nisu dva, sad jedno, volimo te Isuse, hvala ti Isuse, Isuse, ti si kralj Isuse, sad ćemo to pročitati, hvala ti Isuse, da vidite da piše u pismu, završna misa, evo ga, vidi, hvala ti Isuse, Isuse, volimo te, objavio sam im tvoje ime, 26. stih Ivana 17 i u buduće ću ga objavljivat da u njima trajno bude ljubav kojom si me ljubio i ja u njima. Ovo nam je tema u Osijeku. Hvala tebi Isuse na seminaru u Osijeku i blagosjećanima, pa ne moraju putovati na seminar. Hvala ti Isus. Zamisli da nisu u Osijeku kad je seminar u Osijeku. Pa tako? Da. Pa propuste ovu važnu poruku. Isus se upomoći. On je samosvjesno hodao stazom patnje i ljubavi i tako je sebe oblikovao da sam ja bio u stanju boraviti u njemu. I svi vi bi trebali hodat ovom stazom i kroz ljubav i patnju pokušat, to su sve pokušaj, ali trebamo sve biti bolji, sve bolji biti u izvedbi. I kroz ljubav i patnju pokušat oblikovat sebe tako da vam ja osobno, koji sam vječna ljubav, mogu biti prisutan. Naši pokušaj treba biti sve uspješniji, mi sve savršeni, sve bolji u izvedbi, sve veći majstori. Pazi, vi, evo ga opet, me morate slijediti. Vi me morate slijediti. Izdvajamo iz ove važne upute, dva puta ponavljano, govorimo u Mateju 14:26, da on reka, ako tko hoće ići za mnom i na kraju neka me slijedi, da ga mi moramo slijediti. Da moramo putovati stazom na zemlji kojom je on putovao, jer to jedino vodi do cilja i da postoji cilj. I da ne dođe do cilja znači biti obmanut, promašit, podbacit, ne iskoristit milost, ponovo propast. Vi me morate slijedit, vi morate pokušat oponašat život kojeg sam, ljubav govori Otac, živio u ljudskom biću Isusu. Vi morate pokušat oponašat život kojeg sam živio u ljudskom biću Isusu. A to prije svega zahtjeva volju. Ako tko hoće iza mnom, da se sa mnom ponovo sjedinite ili da postanete ljubav. A to prije svega zahtjeva volju da se sa mnom ponovo sjedinite. Jedino ljubav može ostvariti ovo sjedinjenje, a patnja pročišćava vašu dušu koja i dalje sadrži mnoge nezrele čestice. O čemu sutra? Nastavit ćemo ovu objavu sutra. Pazi. Jedino ljubav može ostvariti ovo sjedinjenje, a patnja pročišćava vašu dušu koja i dalje sadrži mnoge nezrele čestice. Ona, patnja, također produhovljava tijelo. Tijelo je duhovno na nižoj razini nego duša, u većem otporu protiv Boga i zato svojim sotonskim Bogu protivnim žudnjama stalno voje protiv duha i želj i žudnje duše ili ti ga voje protiv našeg duhovnog napretka. Iako duša popusti tijelu, Galačanima 5:16-17, onda je tijelo u smrti, Rimljanima 8:13, volimo te Isuse. Ste razumjeli? I kako se zove, Jakovljeva 1:13-15, Galačanima 6:8, sve govori o tome da ako mi sijemo u tijelo, da žanjemo smrt, da onaj koji živi za tijelo, da će umrijeti. Da onaj koji popušta grijehu, da će umrijeti. Zato patnja produhovljava to tijelo. Znate da su ljudi nekako mirniji, malo su bolji kad pate fizički, kad se razbole, kad tako? E to nam je to. To umiri tijelo. Nažalost je tako, ali je ljekovito. Evo, smiju se neki.
koji su ovo mogli probati. Hvala. Hvala ti Isuse na životnom iskustvu. Moja molitva da ga iskoristimo. Ona također produhovljava tijelo tako da se ono prilagođava željama duha u vama. To su Galaćani 5:16-17, jer se jedno bori protiv drugoga. Požude tijela voljuju protiv duše. Mi ne smijemo udovoljati požudama tijela, ne možemo duhovno rast. Nema i nego ili. Tako da ono tijelo sazrijeva istovremeno s dušom i sjedinjenje sa mnom, cilj se može dogoditi. Pazi, ste spremni. Ovo pročišćavanje mora doći na prvo mjesto. Govori o sjedinjenju koje se ne može dogoditi ako se ne pročisti. Patnja pročišćava tamo gdje nema ljubavi, pomaže ljubavi. Ovo pročišćavanje mora doći na prvo mjesto. I zbog tog pročišćavanja vi živite na zemlji. Zašto? Dok je u nama nečisto, to nečisto nas odvaja od njega, jer on se ne može sjediniti s nečistim. Dok je u nama nečisto, ne ljubav, zlo, ljaga, to nas odvaja od njega, jer se on ne može s time sjediniti. A on nam to ne može istrgati na silu, jer mi to hoćemo. To smo odabrali. To je naša priroda zbog pada. To držimo i dalje grčevito. Dok god udovoljavamo tome, slažemo se s time. I dok je to u nama, on ne može biti u nama. Stoga je pročišćavanje od toga svrha života, jer vodi k savršenstvu, koje vodi k cilju, koji je sjedinjenje s njime. Dakle, ovo pročišćavanje mora doći na prvo mjesto i zbog tog pročišćavanja vi živite na zemlji. Pazi, evo ga, tu ćemo stati. I čim me uzmete kao primjer, vaš život na zemlji neće biti uzaludan. Dovest će vas do cilja. Dovest će vas do cilja potpunog produhovljavanja i sjedinjenja sa mnom. Nije amen objavi, ali ovdje ćemo amenovati. Isuse, hvala ti na ovome, amen. Nastavljamo sutra kako duh bude vodio. Isuse, volimo te. Ti si kralj, Isuse.